Film Avantura jednog lista nastao u produkciji Osječkog studija Ipsilon i udruge Fora, laureat je 12. Međunarodnog festivala turističkog filma održanog u Splitu. Nacionalna nagrada Baldo Ćupić za najbolji hrvatski nacionalni turistički film dodijeljena je najnovijem uratku renomiranog autorskog dvojca, redatelja Daniela Dozeta i scenaristice Mirele Dozet. Jedan jednostavno običan jesenski list pojavljuje se u parkovima, ulicama i razno raznim situacijama u našem gradu. Glavni glumac je znači grad Osijek i njegovi stanovnici. U trenutku nastajanja filma imali smo koncepciju da to bude snimljeno kamerom, po mogućnosti kranom, tračnicama, jedna malo, za nas male, zahtjevnija produkcija i na kraju, i što je najvažnije, sa 3D animacijom. Ono što mene posebno veseli, to je mogućnosti koje ima Ipsilon. Znači, bilo koju ideju da netko zamisli, mi je u obliku filma možemo realizirati. Film Avantura jednog lista nagradu je osvojio u žestokoj konkurenciji od 155 filmova pristiglih iz 53 zemlje, od Hrvatske preko Austrije i Danske sve do Sirije i Indije. To je festival koji se već godinama održava i okuplja redom svjetske turističke velesile koje promoviraju svoje prezentacijske turističke filmove. Dakle, osim njih velike produkcijske i televizijske kuće predstavljaju svoje visoke budžetne projekte, kao i naše najrazvijenije turističke regije koje prikazuju svoja dostignuća u turističkoj promociji. Međunarodni žiri odlučio je priznanje koje se zove Baldo Ćupić dodijeliti upravo filmu Avantura jednog lista. Jako smo sretni i ponosni što je naš list dole pršao baš do te nagrade zbog toga što ona u sebi krije jednu dodatnu vrijednost. Isti film nedavno je proglašen najboljim i na reviji dokumentarnih filmova Moj Osijek. Kada jednom osvojite nešto, dokažete da ste u nečemu izuzetno kvalitetni, jako dobri, i kada, onda je to već velik uspjeh. Kada to ponovite, onda dokazujete zaista da ste najbolji ili među najboljima. Kada to potvrdite u nekakvom međunarodnom okruženju, kao što su to učinili ljudi iz Ipsilona, onda ne činite samo dobro svojoj tvrtki, dakle onima koji su iznjedrili ovaj projekt, nego prije svega gradu, pa ja se usuđujem čak reći i regiju, dakle dolazite. Ipsilonu je ovo druga glavna nagrada dobivena na uglednom splitskom festivalu turističkog filma. Ranije je istu nagradu osvojio Osijek Blue. Film je nakon toga prikazan na 14 nacionalnih i satelitskih televizijskih postaja širom svijeta, a vidjelo ga je više od 100 milijuna gledatelja. Na sličan će način i Avantura jednog lista pronijeti priču o gradu na Dravi. Od veljače do travnja 2010. godine film će se emitirati na svjetskim nacionalnim televizijskim postajama i u tom periodu ponovno se očekuje publika od 100 milijuna gledatelja. Nemjerljiv je turistički potencijal ovakvih projekata za grad. Puno njih prvi put će čuti za Osijek, neki možda za Hrvatsku, možda je to jedan od razloga da dođu u Osijek, u Hrvatsku. Zasigurno je i doprinos ovakvih nagrada ovom našem trudu veliki, i te nagrade imaju, osim ove nekakve sentimentalne težine i vrijednosti, i konkretnu težinu i vrijednost. Osijek je neiscrpna inspiracija kreativcima iz Ipsilona. Nema sumnje da će nakon nove nagrade ova simbioza dobiti novu dimenziju.